Stanje na terenu prate i mjere RTL-ova ekipe. Idemo najprije do Ilije Radića koji je u Gorskom Kotaru. Evo Ilija, u Delnicama si u kojima je zapravo ovako visok snijeg, prirodno stanje, no ipak su morali zatražiti i pomoć vojske. Pa da, trebali su zatražiti pomoć vojske jer su praktički cijele Delnice, sve ulice su prekrivene snijegom. Snježni zanosi uz kuće iznose i preko 3 metra na nekim mjestima, dosežu krovove i zapravo su svi ulazi u te kuće bili zatrpani. I stoga je vojska pomagala kopajući prolaze da bi ljudi zapravo mogli izići iz kuće i obavljati sve svoje stvari koje trebaju. Danas je održan i sastanak kriznog stožera koji je predvodio ministar Damir Krstičević. Tu su doneseni zaključci kako je do sada odrađen jako dobar posao u čišćenju, nastavit će se dalje. Vojska i mehanizacija će nastaviti dalje čistiti Delnice dok ne budu skroz očišćene. Najteži je problem odvoz snijega jer se očekuje da će ga padati još, tako da je Damir Krstičević rekao kako će se vojska potruditi da taj snijeg odveze negdje drugo jer zapravo Delničani nemaju gdje s njim. Prije toga obišao je vojne postrojbe koji su čistili snijeg, evo što nam je rekao. Jeste li iznenađeni količinom snijega kad ste došli sad tu? Kako ne, pa pogledaj, tu sam bio davno prije 15 godina zapovjednik zbornog područja ovdje u Rijeci, tako da ovo Delnice, evo vidimo skoro 1,40 m snijega, puno je snijega. Koliko je vojnika raspoređeno po Gorskom Kotaru i Lici? Pa trenutno je u spremnosti 1000 vojnika, ovdje trenutno u Delnicama raspoređeno je 140 vojnika, tu je nekih 6 strojeva, jer nema smisla da naši dečki budu po vojarnama, da imamo inženjerske strojeve koji su po vojarnama, a da upravo ovakve situacije ne koristimo za pomoć našem narodu u nevoljama. Sve skupa danas je angažirano oko 300 vojnika, oko 30 inženjerskih strojeva, što kamiona, pa pratit ćemo situaciju, vidjet ćemo kako će se to razvijati sutra. U Gorskom Kotaru, Ilija, evo otkazana nastava u školama, za djecu ništa ljepše, znamo, sjećamo se iz našeg doba, snježne radosti, no kako je bilo s odraslima, jesu njima bile radosti ili gadosti? Da, doista djeci je stvarno najljepše, oni stvarno guštaju. Ja sam imao prije nekoliko minuta, imao sam jedan, vidite ovo, okršaj sa grupom djece ovdje, ovo je osveta zapravo jer sam ih pobjedio malo prije u grudanju i sad kreće rafalna paljba na mene, ali roditeljima i odraslima je bilo dosta teže jer kao što kažem, jako je teško sve to skupa podnijeti kad morate izići iz kuća, ne možete jer vam je snježni nanos ogroman ispred, dakle trebalo je kopati, trebalo je dosta raditi, međutim tu se otkriva još jedan problem koji bi se mogao dogoditi u budućnosti. Kad se ovaj snijeg cijeli počne otapati, onda i velika opasnost od poplava i odrona. Nadajmo se kako do toga ipak neće doći. Naša ekipa je danas cijeli dan bila u Gorskom Kotaru, vrijedna Ida Balen je posnimila sve što se danas cijelog dana događalo. Pogledajmo u prilogu. Sela u Gorskom Kotaru potpuno zametena. Treba probiti put, posebno do najstarijih stanovnika. Iako su joj 83 godine, Stanka se sama nosi sa snježnim problemima. Nema, kaže, izbora. Jel vam teško? A, svakako. Jel vam pomogne ko? Sama. A kako odete do dućana kad je ovako? Pa ovako imam susjeda, imaju auta, pa me ovako dopelju. Autocestom do Delnica situacija je nešto bolja. Ali stanovnicima je teško protiv ovolike količine snijega. Meni je ovo previše. Tako je bilo u djetinjstvu, ali ovo je sad pretjerano. Pretjerano je, previše, ne možeš iz kuće izaći van. Ja sam u jednoj užoj ulici i onda se sve to natrpa, ralica natrpa na vrata i svako jutro imaš čišćenja ovako preko glave. Ovako pak izgleda život kamiondžija. Dok se vrijeme ne smiri, ne mogu niti jednom cestom. Kabina je njihova kuća. U 39 godina koliko vozi kamione, Sejo se na sve naviknuo. Tu spavamo, imamo grijanje, imamo sve. Sad. Pomalo, živce ostavi, smiri se, budi stalo da nema ništa od sigranci. Odakle idete? Idem iz Italije. I gdje trebate doći? Crnu Goru. Znači još vi imate jahanja? Još imamo, najgore je Karlovac, Split, bura, problemi. A problemi će se nastaviti i u danima koji dolaze. Ako ne moraju, Gorani ne bi trebali napuštati svoje kuće koje više podsjećaju na iglue.
Delnicama i dalje patroliraju ralice koje skidaju snijeg ovdje sa glavne ulice, čak i sporednih ulica. Temperatura je sada -3 stupnja, ali srećom vjetra nema, za sada još snijega nema, nadamo se da ga neće biti u ovolikim količinama. Hvala ti lijepa, nema novog snijega je sve puno kod tebe, bio ovo naš Ilija Radić.